Drage Osječanke, Osječani, poštovani mediji, dobar vam dan i lijep pozdrav u ime gradonačelnika grada Osijeka, gospodina Ivana Vrkića, moje osobno i grada Osijeka. Zadnjih tjedana, koliko traje novonastala situacija uzrokovana pandemijom bolesti COVID-19, svi naši napori gradske uprave usmjereni su ka zaštiti zdravlja svih naših Osječanki i Osječana. I u tim naporima grad Osijek je partner kako lokalnim, tako i nacionalnim mjerodavnim tijelima, a sa istim ciljem, zaštititi zdravlje i život naših sugrađanki i sugrađana. Također, svjesni posljedica koje će kriza ostaviti na gospodarstvo kako nacionalno, tako i na poduzetnike koji svoje poslovanje obavljaju u gradu Osijeku i žive gospodarstvo u gradu Osijeku, grad Osijek jednaku pažnju posvećuje i zaštiti i očuvanju svakog radnog mjesta u gradu Osijeku. Ne znamo koliko će kriza trajati, no jasno je da se svi moramo prilagoditi novonastaloj situaciji. Grad Osijek tako je od prvog dana uveo stroge mjere štednje i kako za gradsku upravu, isti naputak uputio je svim trgovačkim društvima i ustanovama u vlasništvu grada Osijeka. Sve naše uštede usmjerene su na pomoć gospodarstvu, pomoć našim osječkim poduzetnicama i poduzetnicima. Za mjere koje smo pripremili nužna je i potvrda gradskog vijeća grada Osijeka, te smo za 7. travnja, dakle za utorak, sazvali sjednicu gradskog vijeća grada Osijeka koja će se po prvi puta održati elektronskim putem. Sve točke predloženog dnevnog reda imaju samo jedan zajednički cilj – pomoć osječkim poduzetnicama i poduzetnicima. Te stoga ovom prilikom uistinu molim sve uvažene vijećnice i vijećnike gradskog vijeća grada Osijeka da budemo jedinstveni u donošenju sljedećih odluka. Iz dnevnog reda koji smo priredili izdvojit ću sljedeće. Jedna od točaka dnevnog reda je dopuna općeg programa poticanja razvoja poduzetništva na području grada Osijeka, mjera koja je usmjerena mikro, malim i srednjim poduzećima, odnosno trgovačkim društvima, obrtima, zadrugama i samostalnim djelatnostima. Ovdje uvodimo, odnosno predlažemo uvođenje nove mjere potpore poduzetnicima uslijed, dakle, gospodarska mjera za suzbijanje negativnih ekonomskih posljedica krize, gdje smo odlučili 5,5 u ovom trenutku 5,5 milijuna kuna kroz javni poziv usmjeriti poduzetnicima, naravno poduzetnicima čije će poslovanje jest i biti ugroženo uslijed krize u kojoj se nalazimo. U ovoj mjeri kao grad naslanjamo se na kriterije koje je definirala Vlada Republike Hrvatske i to kroz dodjelu potpore za očuvanje radnih mjesta u djelatnostima koji su pogođene koronavirusom, a provodi ju Hrvatski zavod za zapošljavanje. Dakle, poduzetnik sa sjedištem u gradu Osijeku, koji je dokazao da je kriza negativno utjecala na njegovo poslovanje, poduzetnik koji potpiše ugovor sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje o dodjeli potpore može sudjelovati u javnom pozivu grada. Grad Osijek poduzetniku će jednokratno i bespovratno isplatiti 1000 kuna po zaposleniku. Država ovom mjerom pomaže zaposlenicima, a grad Osijek odlučio se u ovoj kriznoj situaciji isplatom sredstava pomoći poduzetnicama i poduzetnicima u očuvanju tekuće likvidnosti. Također, na sjednici gradskog vijeća predlažemo i dopunu odluke o komunalnoj naknadi i prijedlog odluke o oslobađanju plaćanja komunalne naknade za vrijeme trajanja izvanrednih okolnosti koje su uzrokovane virusom COVID-19. Dakle, grad Osijek predlaže oslobađanje u potpunosti obveze plaćanja komunalne naknade OPG-ova, obrtnika, pravnih osoba i osoba koje obavljaju samostalnu djelatnost za poslovne prostore i građevinska zemljišta koja služe za obavljanje te poslovne djelatnosti i to za mjesec travanj, svibanj i lipanj.
Također, Gradskom vijeću grada Osijeka dat ćemo i informaciju o mjerama grada za ublažavanje negativnih posljedica koje su uzrokovane situacijom u kojoj se nalazimo, negativnih posljedica na gospodarstvo, ali i građane grada Osijeka, informaciju na razmatranje i prihvaćanje. Informacija obuhvaća sljedeće. Dakle, u razdoblju trajanja izvanrednih okolnosti, počevši od ožujka, grad Osijek neće provoditi prisilnu naplatu potraživanja, osim naravno u slučajevima u kojima prijeti zastara potraživanja za prihode proračuna grada Osijeka. Također predlažemo informaciju na usvajanje da obveznici plaćanja zakupa javnih površina temeljem izdanih računa grada Osijeka, kao i obveznici plaćanja zakupa poslovnih prostora u vlasništvu grada Osijeka, ali i gradskih javnih poduzeća, oslobađaju se u cijelosti plaćanja zakupa za mjesec travanj 2020. godine. Naravno, sa mogućnošću produženja, ovisno o tome koliko će ova situacija trajati. Ponavljamo informaciju za roditelje korisnike usluga Dječjeg vrtića Osijek koji ne dovode dijete u vrtić tijekom razdoblja od 16. ožujka do 15. svibnja oslobođeni su plaćanja usluge za navedeno razdoblje. I za navedeno razdoblje smatraće se da koriste povlasticu neplaćanja usluge zbog korištenja godišnjeg odmora. Također u periodu novonastale situacije roditelji su oslobođeni sudjelovanja u plaćanju za trošak boravka djeteta u produženom boravku u našim osnovnim školama. Ova mjera je na snazi dok se ponovno ne uspostavi odgojno-obrazovni rad u našim osječkim osnovnim školama. I molimo uvažene vijećnice i vijećnike da usvoje i prihvate informaciju o obustavi plaćanja spomeničke rente za fizičke i pravne osobe, obveznike plaćanja iste i to za razdoblje od 20. ožujka do 20. svibnja, a naravno sve u skladu sa odlukom o obustavi plaćanja spomeničke rente koju je donijelo i naše Ministarstvo kulture Republike Hrvatske. Dakle, u ovom trenutku riječ je o mjerama koje kumulativno, dakle, ukupne vrijednosti iznose 18 milijuna kuna. S tim da u ovih 18 milijuna kuna nije uračunata spomenička renta za koju je u ovom trenutku nemoguće financijski procijeniti o kojem iznosu će biti riječi. Kada je riječ o utjecaju krize na gradski proračun grada Osijeka, možemo reći da u prvom kvartalu ove godine ova kriza nije utjecala na proračun grada Osijeka, no u drugom kvartalu očekujemo pad dijela gradskih prihoda i to zbog uvođenja novih mjera koje su prije svega usmjerene ka gospodarstvenicima u gradu Osijeku, pada zaposlenosti i naravno mjera koje je uvela Vlada Republike Hrvatske. Budući da u ovom trenutku ne možemo predvidjeti koliko će trajati kriza i koliki će biti ukupan negativan utjecaj na proračun našeg grada. Međutim, ono što smo učinili, uveli smo maksimalne mjere štednje i u ovom trenutku izrada rebalansa je u tijeku. Također, shodno navedenom, za sjednicu gradskog vijeća pripremili smo i prijedlog odluke o izmjeni i dopuni statuta grada Osijeka kojom predlažemo da se sredstva za prioritetno održavanje i izgradnju komunalne infrastrukture osiguravaju godišnje u visini najmanje 0,5% od ukupno ostvarenih proračunskih prihoda u protekloj godini umjesto do sadašnjih 3%. Ovim izmjenama statuta otvaramo mogućnost dodatnih ušteda u našem proračunu prilikom kreiranja rebalansa koji će uslijediti na idućoj sjednici gradskog vijeća, naravno ukoliko za to bude potrebno.
Još jednom na kraju ponavljam, sve naše uštede, sve naše mjere, sve odluke koje predlažemo gradskom vijeću na usvajanje za sjednicu koja je predviđena za sljedeći tjedan za utorak, kao i sve mjere koje ćemo prirediti kroz uštede u rebalansu proračuna grada Osijeka, usmjerene su ka pomoći poduzetnicama i poduzetnicima koji posluju na području grada Osijeka. Stoga još jednom molim sve uvažene vijećnice i vijećnike gradskog vijeća grada Osijeka da budemo jedinstveni, jer svi imamo zajednički cilj: očuvati svako radno mjesto u gradu Osijeku. Hvala vam na pozornosti i dalje smo tu za sva vaša pitanja i pojašnjenja glede i sjednice gradskog vijeća koja slijedi, ali i svih poduzetih mjera pomoći gospodarstvenicima za koje se grad Osijek odlučio.